Dame i gospodo, dobar vam dan i dobrodošli na tradicionalni božićno-novogodišnji prijem naše Primorsko-goranske županije. Zadovoljstvo mi je što među vama mogu pozdraviti preuzvišenog nadbiskupa monsinjora doktora Ivana Devčića.
gradonačelnika našeg grada domaćina, gospodina Ivu Dujmića sa suradnicima. Kao i rektoricu sveučilišta u Rijeci, profesoricu doktoricu Snježanu Prijić-Samaržiju. Pozdravit ćemo naravno i državnog tajnika, doktora Željka Plazonića, gospođe i gospodu saborske zastupnike, te sadašnje i nekadašnje državne dužnosnike iz naše županije. Pozdravljamo i sve članove sveučilišnog senata, predsjednika i zamjenike predsjednika županijske skupštine, sve gradonačelnike i načelnike općina, te naravno njihove zamjenike, predsjednike gradskih i općinskih vijeća, gospodu akademike, predstojnicu Ureda državne uprave u Primorsko-goranskoj županiji, načelnika policijske uprave Primorsko-goranske, gospodu generalne i počasne konzule, predsjednike sudova te članove županijske skupštine. Pozdravljam sve ugledne, znanstvene, kulturne, sportske i javne djelatnike, predstavnike vjerskih zajednica, nacionalnih manjina i etničkih skupina, predstavnike udruga proizašlih iz Domovinskog rata te predstavnike Saveza antifašističkih boraca. Potom naše istaknute gospodarstvenike, ravnatelje raznih državnih ustanova, srednjih i osnovnih škola i kulturnih ustanova, direktore i urednike sredstava javnog priopćavanja, novinare te djelatnike Primorsko-goranske županije. Posebno pozdravljamo danas među nama i predstavnike radnika brodogradilišta 3. maj. Ovaj prijem, ovo naše druženje je prigoda da jedni drugima izrazimo dobre želje za budućnost, za godinu koja dolazi, koja je pred nama, ali ujedno i za kratak pregled na ono što je učinjeno u ovoj godini 2018. godini koja nam je na izmaku. Zato pozivam stoga našeg domaćina, primorsko-goranskog župana, gospodina Zlatka Komadinu, i prepuštam mu na kratko ovu govornicu. Poštovani gospodine nadbiskupe, gospodine gradonačelniče, uvažena rektorice, poštovani uzvanici, dragi gosti, dragi prijatelji, pozdravljam vas još jedanput na kraju još jedne naše godine na izmaku. Zadovoljan što opet u ovom predblagdanskom raspoloženju i okruženju možemo se podružiti, čestitati i zahvaliti. To je jedinstvena prilika, a i zajedno se osvrnuti na sve ono što je bilo lijepo u prošloj godini, naravno i na ono manje lijepo što je obilježilo posljednjih 12 mjeseci. U 2018. smo, rekao bih kao županija, vjerujem da će se složiti, napravili dosta iskoraka. Pa evo i ovaj fizički, da smo se preselili malo za promjenu i ovu krasnu dvoranu Žerve u Opatiji. 25. godišnjica županije, bili smo već u Opatiji, čini mi se, za 15 godina u Kvarneru. Tako da malo prošaramo evo i našom prekrasnom županijom. U Opatiju smo vas pozvali upravo u gradu gdje je rođen hrvatski turizam, u našoj staroj dami, i da zapravo ova perjanica našeg kvarnerskog turizma obilježimo i rekordnu turističku godinu koja je bila upravo ova 2018. gdje zbrajamo odlične rezultate i van ova dva glavna udarna ljetna mjeseca. Turizam se potvrđuje kao dominantan, možda i predominantan zapravo nositelj gospodarskog, a time i ukupnog razvoja naše županije, što se vidi u nastavku investicija u nove smještajne kapacitete viših kategorija. Time se ostvaruju naše težnje da se razvijamo kao cjelogodišnja turistička destinacija koja svoju ponudu obogaćuje novim atraktivnim sadržajima i smještajem visoke kvalitete. Ali definitivno, dragi prijatelji, složit ćemo se da je iza nas, još uvijek smo u njoj, istina zahtjevna godina u kojoj smo kao regionalna samouprava obilježili 25 godina postojanja, ali i uspješno odradili skoro polovicu ovoga mandata. Premda smo puno toga izgradili, dogradili ili započeli s investicijama, rekao bih da smo dosta vremena i energije uložili smo u aktivnosti oko pomoći i spašavanja našeg najvećeg brodogradilišta 3. maj, koji se zbog neodgovornosti svojih vlasnika i uprave te zakašnjelom reakcijom Vlade Republike Hrvatske nalazi pred stečajem, bez posla, bez novca, a nalazi se sve manje radnika. Agonija i neizvjesnost mnoge je prisilila, siguran sam, na laku odluku u životu da posao i egzistenciju za svoju obitelj potraže negdje drugdje van granica naše domovine. Tako su se, nažalost, i naši trećemajci predlužili na tisućama egzodusa sposobnih hrvatskih državljana, što je bolna stvarnost sa nesagledivim dugoročnim posljedicama po našu zemlju. Premda bez ikakvih formalnih ovlasti, moram otvoreno reći, u tom dijelu kao župan nisam mogao ostati po strani, te sam i sam sebe i svoje suradnike i županijsku skupštinu angažirao na traženju rješenja za opstojnost brodogradnje na riječkim navozima.
Iscrpili smo, rekao bih, skoro sve metode, od molbi do oštrih upozorenja, a nažalost godinu zaključujemo da još nije rješenje nađeno i da izlaz se još ne vidi. Međutim, ja uvijek vjerujem da će Snavoza na Kantridi, gdje sam proveo i dobar dio svoga života, a upravo u 3. maju počeo svoj radni vijek, ponovo zaploviti brodovi one svjetske klase, kakve su trećemajci desetljećima isporučivali. Pokazali smo da znamo pomoći kad je potrebno na način koji možemo sa Fondom solidarnosti prema djeci trećemajaca, ali najviše bi voljeli da ta nam, i najsretniji bi bili da nam taj fond u stvari uopće nije ni trebao. Kao što rekoh, iza nas je zahtjevna godina, a ova koja dolazi, dolazi isto puna izazova. U 2019. bit će i dalje projektna investicijska godina, što smo odredili kroz naš proračun kao ključni financijski dokument, ali i primjerice kroz suradnju sa sveučilištem u Rijeci i njegovim sastavnicama. Na projektima pametne specijalizacije povezali smo znanost i niz županijskih institucija. To je po meni još jedan dokaz da je Primorsko-goranska županija županija znanja, da smo svjesni da samo znanje i suradnja može pokrenuti razvoj i dati našoj mladosti nadu da svoju budućnost mogu planirati u svom gradu i u svojoj županiji, naravno i u našoj domovini. U 2019. planiramo niz novih projekata, među najvećima je su upravo izgradnje novih kapaciteta lokaliteta domova zdravlja, kao što je 11 miliona dom zdravlja u Novom Vinodolskom. Vjerujem da ćemo raspetljati i krenuti izgradnjom još jednoga ovdje u Opatiji. A važno je istaknuti da smo željeli na još jedan poseban način pomoći našem depopulacijskom najvećem području, a to je Gorskom Kotaru, osnivanjem fonda za Gorski Kotar u proračunskom razdoblju narednom od 10 miliona kuna. Radi se o posebnom financijskom fondu gdje bi se financirali samo projekti općina i gradova Gorskog Kotara. Makar i mi i u drugim upravnim odjelima, svim skoro u našoj županiji, imamo mnoge programe i projekte koji se tiču Gorskog Kotara, a očekujemo da će i država kroz novi zakon o brdsko-planinskom području također se tu sustavno nastaviti na izvore financiranja za ta područja. Ono što također bilježi ovu godinu i po čemu se je sjećamo, je da je u našoj županiji izgrađen i prvi centar za gospodarenje otpadom, najviše financiran sredstvima europskih fondova, prvi u Republici Hrvatskoj i bila je pilot projekt zapravo u našoj županiji. I s obzirom na aktualna događanja, narušenu kvalitetu života okolnog stanovništva zbog problema u radu centra, očito je, a mislim da će se složiti, da nije dobro nekad u životu uvijek biti prvi. No nismo mi namjerno bili prvi, nego je taka situacija bila jer je neko tako odlučio, nego što smo bili jedna županija koja je pripremila sve dokumente, bila spremna za povući sredstva i odradili sve pripreme, a bili smo prisiljeni zatvoriti naravno i najveće odlagalište ovdje kod nas Viševac, kao i podredno sva druga odlagališta u županiji. Kritika je opravdano nezadovoljnih mještana usmjerena prema županiji, pa i meni osobno, premda nismo mi bili ni investitor, niti smo birali tehnologiju. No, eto, mi smo osnivači tvrtke koja upravlja zonom. Umjesto svih drugih gradova i općina, jer dobro znate da gradovi i općine putem komunalnih društava zapravo stvaraju i prevoze i dovoze taj otpad na zonu. I nismo nikad bježali od odgovornosti, nego nastojimo riješiti. Nije to, nažalost, uvijek moguće i efikasno i kako bismo mi to željeli. No, ja također sam uvjeren jer to će biti riješeno, jer drugčije ne možemo nikako iz toga izaći van. No, nije sve tako komplicirano. Postoji niz, rekao bih, pozitivnih priča i dobrih projekata koji podižu standarde školstva, zdravstva, socijalne politike i u lučkom području i u svemu cestovnom županijskih cesta gdje smo zaduženi i koji utiču zapravo na kvalitetu života stanovnika naše županije. Svjedoci ste da je obnova i uređenje školskih objekata već kontinuitet svih ovih godinama u županijskom proračunu, a ove godine svjedočimo i velikom investicijskom bumu upravo preko 15 objekata je u tijeku, od čega 9 energetske obnove, gdje smo kandidirali svih 9 i svih 9 dobili, tako da smo morali prvi pokrenuti ozbiljnija zaduženja županije da riješimo te sve objekte. Tako da preko 50 milijuna kuna se predviđa investicija u školstvo, tako da smo pored toga napravili zajedno s općinom Punat i novu školu, tako reći, sa novom školskom dvoranom, sportskim i terenima, igralištem, okolišem. Nešto što je prekrasno za te klince i djecu, znači našega Punta. Sudjelovali smo u Hreljinu, u pripremi je Marinići, naša najveća općina Viškovo, potrebu ima za potpuno novom školom. Kreće rekonstrukcija dogradnja, tako reći nova škola sa dvoranom u Jelenje Dražice i tako dalje. Medicinska škola, prvi put radimo zahvate na srednjem školstvu, radimo dvoranu medicinske škole koju će koristiti i naš medicinski fakultet i dom za učenike tamo u blizini. Dogradnju škole u Matuljima i tako dalje i tako bliže.
Gradit ćemo gdje god bude trebalo da se poboljšaju uvjeti i ujednače sve naše djece u županiji, da imaju svi jednako kvalitetne uvjete za školstvo i za odgoj i obrazovanje. Nastavljamo značajne ulaganje u naše zdravstvene ustanove. Ove godine, odnosno iduće, veća sredstva idu prema psihijatrijskoj bolnici u Rabu, koja dalje i zajedno s njima gledamo iskorak, kao i sve naše zdravstvene ustanove u zdravstvenom turizmu, pored redovnih djelatnosti. Tu je nastavak i završetak lječilišta u Velom Lošinju, gdje smo potpuno riješili medicinski trakt, izgradili i uređenje se ide od preostalih objekata, te uređenje parka vitalnosti, da zapravo pomognemo Lošinju i naslonimo se i uklopimo u brendiranje Lošinja kao otoka zdravlja, kao i cijela županija, kao i smo nastali na zdravstvenom turizmu. Naravno da je među najvažnijim s našim projektima i Platak, rekreativni centar našeg županijskog karaktera, gdje smo uložili 40-ak do sada, uskoro i 60 milijuna kuna. Kreće sustav jezera za zasnježenje i novih cjevovoda i topova da bi mogli osigurati što dužu skijašku sezonu, ali Platak je i cjelogodišnja destinacija, nije samo skijališna ni zimska, i mislim da su naši građani prihvatili upravo da je to mjesto odmor svojih obitelji i svoje djece. Ono što je dalje veliki iskorak razvojni, uskoro će morati vjerovatno ići nova žičara na Platku, ali najzahtjevniji je posao zapravo dovesti vodu na Platak, izgradnja vodospreme, u čemu su gotovi projekti naše vodovodne kanalizacije, jer će to omogućiti urbanistički zapravo razvoj Platka, gdje bi interes mogli onda pronaći i zapravo i poduzetnici. Nastavljamo ulaganjima u pomorsko dobro. Nema, tako reći, našeg obalnog grada ili otoškog koji nema već izgrađenu ozbiljniju luku, lukobrane. Nastavljamo upravo sa najvećim ciklusom od 150 milijuna kuna iduće. Ove godine već u tijeku, ali iduće pogotovo se nastavlja. Tako da naš resorni upravni odjel evo dobro surađuje s naših 8 županijskih lučkih uprava. Imamo spremne projekte, spremne prostorne planove i spremni smo za povlačenje europskih sredstava našeg ministarstva mora i prometa. Svjedoci ste da je naša županija iznimno bogata kulturno-povijesnom baštinom, prirodnom baštinom i da je to potrebno zaštititi, ali i staviti u funkciju turizma i zapravo brendirati ovaj kraj. Na taj način smo napravili centar Beli za supove u staroj našoj školi u Belome, a ovih dana kreću izgradnja centra za velike zvijeri, centra za posjetitelje u staroj Sušici, znači da brendiramo naše grisa, vuka i medvjeda. Tako da tu su onda Frankopani, naši kašteli i zamci u koji želimo zaštititi od propadanja i staviti u turističku funkciju. Tu je projekt 27 susjedstava, projekt Lungomare. Sve je to zapravo naš dodatni doprinos županije Rijeci, Europskoj predstavnici kulture u 2020. godinu. I mislim da upravo naši upravni odjeli, naši ljudi, vi ovdje u dvorani, svi i oni koji nisu, svjedoči da se zajedničkim znanjem i zajedničkom kreativnošću uvijek može postići više nego separatno kada nešto radimo. Uvijek možemo postići i razgovorima i dogovorima, iskreno i transparentno, jer je dobrobit građana svima nama na prvom mjestu i zajednički naš cilj. Imamo dovoljno problema koji se nameću i dočekuju nas iza svakog ugla i zato se ne bi trebalo baviti nebitnim stvarima i opterećivati nepotrebnom prozirnom politizacijom, suvišnom demagogijom, populizmom itd. Treba odbaciti licemjerstvo jer ono nije dobro došlo ovdje gdje trebamo pokazati i ljudskost i poštovanje jedni prema drugima. Dragi prijatelji, još jednom vam zahvaljujem što ste se okupili u ovako velikom broju ovdje u dvorani Žerve na našem pozivu da zajednički obilježimo kraj godine. Svima vama želim puno sreće, puno zdravlja, puno uspjeha, sretama Božić i sretama nova 2019. godina. Hvala vam lijepo. Hvala gospodinu županu koji nas je proveo kroz prošlu godinu i najavio dolazak sljedeće. Da, skoro je tu. Djeda Božićnjaka možete već sresti na svakom koraku. A zgodno je to zapravo s tim djedom Božićnjakom. Nakon što roditelji godinama glume da djed Božićnjak zaista postoji, uloge se, ne biste vjerovali, kasnije mijenjaju. Naime, najnovija su istraživanja pokazala da djeca u djeda Božićnjaka u prosjeku vjeruju do svoje 6. godine. Većina djece nakon toga samo glumi da vjeruju u djeda Božićnjaka da ne bi razočarali svoje roditelje.
I možda je dobro da su nam tako poslušna i dobra djeca, jer ona se od najranije dobi uče pravilima ponašanja, poštivanju starijih osoba, timskom radu i socijalnim vještinama. Sve je to puno jednostavnije kroz zajedničko druženje, a druže se između ostaloga i rade, i to vidjet ćete kako dobro, u plesnom studiju Gym Dance u Kastvu. Djeca razvijaju svoje motoričke sposobnosti u skladu s njihovim mogućnostima i tjelesnom dobi. Spajaju gimnastiku, sportski aerobik i latinoameričke plesove. Vidjet ćemo ih danas u dvije točke. Evo prve, That's How We Do The Musical, izvešće nam djevojčice od 8 do 10 godina starosti, a one su redom Laura, Petra, Mary, Tara, Emma, Lana i Leticija. Veliki pljesak za naše šljokice! Ja bih pozvao još jedan put, ako nemate ništa protiv. Dakle, Gym Studio Kastav i Šljokice. Kalendar Primorsko-goranske županije svake godine ima zadatak promovirati raznolikost i bogatstvo običaja, kulture, prirodnih ljepota, projekata i ljudi. Tema ovogodišnjeg kalendara županijskog, ako ga još niste vidjeli ili ako ne znate, je glazba. Glazba je nevidljiva, ona se sluša, ne dodiruje, ona se osjeća i postoji u svakom prostoru. Danas u ovaj prostor glazbu nam donosi zbor kojeg smo vidjeli i na početku današnje svečanosti, na početku današnjeg božično-novogodišnjeg prijema. Izveli su nam hrvatsku himnu i svečanu pjesmu Primorsko-goranske županije, a riječ je o mješovitom pjevačkom zboru Gimpl iz Ravne Gore.
Osnovani su 2003. godine, okupljaju pjevače generacija od 11 do 70 godina, a do danas kroz zbor je prošlo više od 100 članova. U svom repertoaru zbor njeguje razne žanrove, ostvaruje niz uspješnih i zapaženih nastupa diljem Hrvatske. Dobitnici su brojnih priznanja i nagrada, a tijekom godina postojanja i djelovanja zbor je u Ravnoj Gori ugostio mnoge hrvatske i strane zborove, te je uzvratnim posjetima promovirao Ravnu Goru, Gorski Kotar i naravno našu županiju diljem Hrvatske i izvan nje. Umjetnička voditeljica zbora je Žaklina Majetić-Mufić, a u ovo vrijeme Gimpl nam donosi što drugo nego U to vrijeme godišta. Hvala mješovitom pjevačkom zboru Gimpl iz Ravne Gore. Uz glazbu veže se radost i veselje, pa sva sreća da ste mi u mraku, ne vidim kako se radujete i veselite. Ako niste do sada, sad sigurno hoćete, jer će nam prigodno na pozornicu doći opet veseli ljudi, točnije djeca iz dječjeg vrtića Lovran i učenici prvog razreda osnovne škole Viktora Cara Emina iz Lovrana, koji će nam svojom neodoljivom scenskom izvedbom komada Teško i bit Lovranac unijeti malo neobičnog božićnog duha među vas. S njima su prigodan program uvježbale i čakavštinu u njemu očuvale na originalan način odgojiteljice Vida Brozović i Biljana Šuša. Vrtičarci, školarci, tete su nam tu. Aha, treba nam još samo jedan mikrofon. I moramo partiti. Ja sam s mamom i tatom, dedom Radu pismo pisala. Ča god bi napisala, mama bi pitala, a si bila dobra?
sam daje. Molim te, prinesi mi pupu, kad curava bukalin i šminku. Ma viš vraga, tu se tata našao vaje, pa i on pita, a si bila dobra? Sad se ja pitan, ma čam mamu i tatu briga, ako sam bila dobra, da neće oni regal kupit, nego će mi ga djen rasprnes. I ako treba istori, i moje mićene modarije će mi oprostit. Vrtičari iz Lovrana i djeca osnovne škole Viktor Car Emin iz Lovrana sa njihovim tetama i ravnateljicama. Ako vas ovo nije razgalilo, onda će možda ova sljedeća točka, jer kao što i sami možete primijetiti, ponovno nam se pripremaju članovi mješovitog pjevačkog zbora Gimpl, koji je posebnu popularnost stekao 2013. godine uspješnim nastupom u HRT-ovom glazbenom šovu Do posljednjeg zbora. Iste godine proglašeni su i dobitnicima godišnje nagrade općine
Ravna Gora. A mi smo, kako je vrijeme odmaklo od kad smo počeli s ovom svečanošću, sve bliže Božiću, pa onda nakratko smo odlučili da vam ga još malo približimo i to uz pjesmu mješovitog pjevačkog zbora Gimple iz Ravne Gore, Bijeli Božić ili White Christmas. Hvala još jedan put našim Ravnogorcima, očiti dokaz da dobro spajamo plavo i zeleno, ne samo tijekom godine, nego i evo na ovim prijemima, odnosno na ovim našim susretima, jedan put ili dva put godišnje kada se nađemo. A mi ćemo se nakon naših Ravnogoraca opet vratiti našoj djeci, jer njima zapravo ostavljamo ovaj svijet. Evo nam ponovno po drugi puta djevojčica iz plesnog studija Gym Dance iz Kastva. Ova sportska udruga inače osnovana je s ciljem razvoja sportske rekreacije, poboljšanja psihofizičkih aktivnosti i zdravlja djece, te iz potrebe za obogaćivanjem njihova slobodnog vremena. Osnivačica i voditeljica Gym Dance studija je Ana Marija Horvat, a stižu nam naše šljokice, ponos ovoga studija i njihova proud Mary Plješić. You know, every now and then, I think you might like to hear something from us. Nice, easy. There's just one thing. Job down in the city. You see, we never, ever do nothing. Working for the man. Nice, every night and easy. Day. We always but do I it. Never lost nice, one minute. It's rough. And but we're gonna take the beginning of this song the thing and do it been. Easy. Big but then we're gonna do the finish. Burning. Rough. Proud Mary. It's the way we keep do. On burning. Proud Mary. And we're rolling. Now was worried about the way that things might have been.
keep on burning. Say we're rolling, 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 yeah, rolling, rolling on a river, on the river. Može još jednom, jel da? Bravo za naše šljokice, kastavke vjerojatno znaju čakavštinu i čuvaju čakavštinu, a oni u ovome kraju koji čuvaju čakavštinu, rekli bi, skoro smo na kraje, a Božić je judi. Božić je judi, Isusić se je rodil, stihovi su koji ozare baš svačije lice. Pjesma Božić je judi uspješno je proživjela četvrt stoljeća, a na njoj se, kao ni na Šajeti, Mariju i Duletu, ne vide znakovi starenja. Oprostite to. To mi je pisalo, to sam morao pročitati. Nije se istrošila, nije se pohabala, a sva je prilika da će i narednih 25 godina redovito pronalaziti svoje mjesto. Sva je prilika da će ova pjesma pronalaziti svoje mjesto kao neizostavni dio božićnog, rekli bi čakavci, soundtracka i u budućnosti. Isto kao što će koncert koji se tako zove Božić je judi pronalaziti mjesto u našim srcima, a koji će zbog jubileja ove godine prvi put izvesti izvan Rijeke, u Bakru i Voloskom. Ajmo Čavalovci, Božić na nas! Mat me je navadila štoriju od tri kraj, kako za zvezdom su hodili i regali su nosili za Mićega Isusića. Obirali smo mahovinu, derali smo jaslice, Betlehem i štalice, no ona je kroštulj istorila, nevoja se i pozabila, radujte se narodi. Božić je judi, Božić je judi, Božić je Isusice rodi, maštalice na slavice, na slavice, pun kravice nebe. I kraj se je rodi. Božić je judi, Božić je judi, Božić je Isusice rodi. Maštalice na slavice, na slavice, u kravice nebeski, kraj se je rodi. To je dio za spontani aplauz. Prišlo je neko vreme, svaki nosi svoje breme, neka jedno noć bude mir, neka topi zamuče
neka puški procvatu, neka Božja ljubav bude tu. I kad god vas reku, ja sam šal i pul kapelice pa sal, znao sam tu je non ostal, ke ga nisam ja poznal. Tu se gre kad se rodi, a što se gre kad se umre. Tu su svi dobre voji, tu su brati i sestre. Božit je ljudi, Božit je ljudi, Božit je Isus i se rodi. Maštavice na slavice, na slavice, u krajice nebeski, kraj se je rodi. Božit je ljudi, Božit je ljudi, Božit je Isus i se rodi. Maštavice na slavice, na slavice, u krajice nebeski, kraj se je rodi. Božit je ljudi, Božit je ljudi, Božit je Isus i se rodi. Baštavice na slavice, na slavice, put gravice nebeski, gran se je rodi. Božit je ljudi, Božit je ljudi, Božit je ljudi, Božit je Isus i se rodi. Baštavice na slavice, na slavice, put gravice nebeski, gran se je rodi. Božit je ljudi, Božit je ljudi, Božit je Isus i se rodi. Baštavice na slavice, na slavice, put gravice nebeski, gran se je rodi. Božit je Isus i se rodi. Maštavice na slavice, na slavice, prekavice nebeski, kraj se je rodi. Božit je ljudi, Božit je ljudi, Božit je Isus i se rodi. Maštavice na slavice, na slavice, prekavice nebeski.